ulaziš u ovu tu, ovaj wasteland, nekako ono, te obuzme sve i tuga i razočaranje i susramlje. Svi smo svjesni da tu postoji to legalno odlagalište otpada i svi znamo da to postoji, ali za ovaj ovdje dio gdje se mi nalazimo stvarno nisam bio upoznat i baš onako blago rečeno šokiran. I sve se to u stvari nalazi svega nekoliko kilometara od grada Otočca.